Kakve veze u sukobu nezavisne Hrvatske i Velike Srbije može imati sudbina malog pojedinca Dimitrija Dopuđe Mite, kome je minirana kuća u Posedarju kod Zadra? On kaže, rođen sam u Hrvatskoj 1939. radim u ovoj republici cijelog života, kuća nije bespravno izgrađena. Minirana je samo zato što sam Srbin. Sa predstavljenim policajcem u Posedarju razgovarao je naš saradnik. Odgovor je bio, istraga je u toku. Ovdje je bila spavaća soba. Najprije je krevet, ukradem i namještaj odnesem, onda zapaljeno. Rijevci nas kontrolišu sa dogledom iz ove ovdje kuće. Bačena izdržina na vodu. I 14 minuta. Rušenje kuće iz političko-nacionalnih motiva, kao što tvrde mnogi Srbi po Dalmaciji, stvar je koja više zabrinjava od rušenja bespravnih kuća, naravno.